Dame i gospodo, podijelila sam vam tekst zahtjeva sa obrazloženjem za opoziv ministra financija Zdravka Marića. Nakon ove konferencije za medije kontaktirat ću zastupnike iz oporbe te ih zamoliti za potporu ovoj inicijativi. U tekstu sam detaljno objasnila zašto Zdravko Marić nijedan dan više ne bi smio biti ministar financija. Ministar Marić djeluje protuzakonito, u interesu pojedinih moćnika i dubioznih struktura, što naravno nanosi štetu u Hrvatskoj i njezinim građanima. Može li itko u Hrvatskoj osporiti da imamo demografski slom i da je samo ove godine 5000 prvašića manje krenulo u školu? Može li itko u Hrvatskoj osporiti tvrdnje Europske komisije da nam je pravosuđe najgore u Europskoj uniji? Može li itko osporiti da nam se zdravstveni sustav raspada te konstantno proizvodi milijarde dugova? Može li itko osporiti katastrofalni standard hrvatskih građana, što Europska komisija dokazuje istraživanjem da hrvatski građani poslije bugarskih imaju najslabiju platežnu moć u Europskoj uniji? Ovdje bih u nedogled mogla nabrajati anomalije u hrvatskom društvu, od niskih plaća u zdravstvu do niskih plaća u policiji. Ali zašto su plaće niske i zašto postoje ove anomalije? One postoje zato što su državne institucije blokirane i to od vladajućih struktura s ciljem da za privilegirane pojedince zakoni ne vrijede, te oni mogu raditi što hoće, a za ogromnu većinu hrvatskih građana primjenjuje se zakon i primjenjuju se zakoni rigorozno i brutalno. Ako ministar financija eklatantno laže i kaže kako se vozi na jahti od 20 metara, ali da taj poduzetnik tobože nema nikakve veze sa državom, onda ne samo da iznosi neistine, već time vrijeđa inteligenciju svih hrvatskih građana. Ministar financija se vozi na jahti s poduzetnikom koji ima carinska odobrenja, koji radi s poreznim oazama. Ako postoji opasnost da netko utaji porez, onda ta opasnost Hrvatskoj ne prijeti ako kafić u Splitu ne plati u cijelosti svoj porezni dug. Opasnost je kada sustavno relevantni korisnici uz asistenciju države u velikom stilu varaju pri plaćanju carine, pri plaćanju poreza itd. Obitelj Pavičić s kojom se Marić voza na jahti itekako, a zbog načina svojeg poslovanja, mora biti predmetom nadzora kako porezne uprave, tako i carinske uprave, ali i ureda za sprječavanje pranja novca. Postavljam pitanje, kako će te institucije djelovati kad njihov šef javno demonstrira bliskost i prijateljstvo s onima koje bi institucije trebale nadzirati? Ministar Marić je recidivist koji od dolaska na dužnost hrvatsku javnost obmanjuje. On bi sam trebao podnijeti trenutačnu ostavku ili bi ga Plenković morao odmah razriješiti. Naravno, ukoliko Mariću ili Plenkoviću riječi odgovornost i dostojanstvo nešto znače. Mi u Hrvatskoj više ne možemo pasivno promatrati kako nam se sustav urušava, ljudi raseljavaju, a opća društvena depresija raste, neprestano raste. Hrvatski građani, neovisno o svojim ideološkim usmjerenjima, očekuju djelovanje od najodgovornijih ljudi u državi, te uspostavu kriterija odgovornosti i jednakosti pred zakonom. Vrijeme je da se u Hrvatskoj počne primjenjivati kriterije odgovornosti za učinjeno i za izgovoreno. Narodna poslovica kaže, onaj tko laže, taj i krade. U slučaju ministra Marića imamo dokazano iznošenje neistina i to sustavno. Temeljni problem Hrvatske države jesu suspenzija pravnog poretka, zlouporaba vladajućih struktura, opća korupcija te nedjelotvornost pravosuđa. Ova inicijativa danas svojevrsna je prekretnica, prvenstveno za saborske zastupnike koji prema svojim biračima, prema svojim obiteljima, ali i pred samima sobom, moraju reći na čijoj su strani. Na strani hrvatskih građana, na strani pravde, europskih vrijednosti i hrvatske budućnosti, ili na strani korupcionaške hajdučije i nepravde u kojoj korist ima uska skupina odabranih, zbog kojih pak ogromna većina svakodnevno trpi svekoliko je nepravde. Ovo je, dame i gospodo, izbor između svjetla i tame. Iskreno se nadam da ću skupiti dovoljan broj potpisa i da ćemo uspostaviti novi standard u hrvatskoj politici, standard odgovornosti. I da ćemo konačno početi vraćati nadu i optimizam hrvatskim ljudima. Ali da ne bi bilo zabune. I ukoliko ne skupim dovoljni broj potpisa, budite uvjereni da ću borbu za vladavinu prava, za demokratske i europske vrijednosti i za pravednu Hrvatsku uporno i beskompromisno nastaviti. A uspjeh
uspjeh je neupitan. Jer ovdje je pitanje pravde ili nepravde, a kao što znamo, pravda će pobijediti.